E, kad se sjetim nekada, a to možemo već reći da je bilo davno, ovaj legendarni zavoj u Brinju, kad lagano putujete prema kapeli, kad se išlo u Zagreb starom cestom, to je bio, to je bio trenutak pamćenja, lijevo, desno zavoji, uz kapelu, niz kapelu, Josip dole, Karlovac, i onda se spajamo na autoput iza Zagreba, ali eto, isto su ljudi bili zadovoljni, je da smo malo sporije dolazili, bilo je malo preko zime problematično, mada mogu reći, i koliko se sjećam, održavalo se to isto dobro, bilo je tih snijegova, i tako se lagano tuckalo, lijevo, desno, lijevo, desno, i putovali smo za Zagreb. A danas, danas je sve drugačije. Imamo autoput i vozimo se 6 sati 47 minuta, 12 stupnjeva, nedjelja je, pozdrav svima mojim gledateljicama i gledateljima, evo, lagano putujemo za Zagreb, ide malo na Jakuševac, nisam dugo bio tamo, idem se malo prošetati, danas je naravno neradan dan, pa ćemo malo potražiti nekih stvarčica, ako ih nađemo dobro, ako ne, imamo rezervne opcije, njuškalo oglasnik, tako da ćemo pronaći što nam bude trebalo. U daljini sviće, istok, sumrak, niti je noć, niti je dan, odnosno zora, zora je svanula. I tako smo mi putovali lagano za Zagreb, međutim, kako je bilo onima iz Dubrovnika, Splita, koliko je njima trebalo do Zagreba. Nama je trebalo negdje tako, zavisi kako je ko vozio, i ali nekih skoro 3 sata. Bilo je i 2,5, zavisi, kažem, kako je ko vozio, kako je znao i gdje potegnuti. Evo nas u Križpolju i idemo lagano na autoput A1, smjer Zagreb. Eto, to je to. Okay.